bilo je predviđeno 11 točaka dnevnog reda, između ostalih, znači, nacrt proračuna opštine Travnik za 2015. godinu koji je usvojen. Javna rasprava će biti, glavna javna rasprava će biti 12.3., a sve primjedbe, prijedloge i sugestije dostaviti do 20.3. Kako bi služba mogla pripremiti prijedlog proračuna. Dalje su usvojene nacrt odluke o usvajanju plana kapitalnih investicija, prijedlog odluke o izradi strategije razvoja opštine Travnik za period 2016. do 2020. Prijedlog odluke o građevinskom zemljištu i prijedlog odluke o postupku javnog natječaja za raspolaganje nekretninama u vlasništvu općine. Nadalje, raspravljalo je se o prijedlogu odluke o naknadama i drugim materijalnim pravima koji nemaju karakter plaće. Ta odluka nije dobila potrebnu većinu, kao ni prijedlog odluke, prijedlog pravilnika za dodjelu sredstava pomoći u izgradnji i obnovi stambenih objekata za potrebe obitelji čiji su stambeni objekti uništeni ili oštećeni. Znači, naravno, usvojili smo i dvije inicijative za izmjenu zakona i da se pomoćnicima, načelnika i šefovima službe da to budu reizborna mjesta i inicijativu za reguliranje signalizacije na magistralnom putu MP. 9., 10. i 11. točka su informacije o dodijeljenim stipendijama, informacija o redovitom održavanju puteva i informacija o postojećem stanju u matičnim uredima na području opštine Travnik.